Gusljeva, ja i Jozo Rašić. Gusli ću vam on, jednom najviše naša sinu koje je Hrvatska dala po pokojnom Radiću. Aj Bože, mili, na svemu ti valam. Na 1928 bijaše godina. Što se dugo zaboravit neće, dok nam roslo ne uvene cvijeće. Na grobnici pali mučenika, gdje se razni žalost prevelika. U godini 30. juna, u skuštini zametni se puna. U skuštini na sred Beograda, nova žrtva od Hrvata pada. Tu dvojica ostaše bez glava, boreći se za Hrvatska prava. Basariček i Radiću pavo, Bog im duši vječni pokoj dao. Još trojicu ranili su teško, za njih ovo borenje mi teško. Raniše na Radića Stjepana, sjajnu zoru seljačkoga dana. Uz Radića granđu i petnara, sve to Račić puništa obara. Račić uzele vorvenu ruku, pa zapjeti seljačkome puku. Da će cijelu opoziciju pobit, sebi slavu za junaštvo dobije. Radikali ispuniti želju, a seljake srušit po temelju. Tu su nadu odavno gojili, otkad smo se zajedno spojili. Oni su se na ta postadali i seljake prošto zavarali. Vidjeli su da je za njih bolje, kad se narod i nadikoje. Narodića počeli su huli, seljake svetoviće gulije. Na Radića među komunizam, da se širi njihov centralizam. Ali Radić nije komunista, već u njega osta želja ista. Povri svoji nevolja i muka, ne ostavi seljač koga puka. Oj, jer ga srce za seljakon boli, a za njega i krv svoju prolije. Još bi davno ogrijalo sunce, obasjalo slobodnim vruncem. Da se lije naša ubojica, seljačkoga roda izdajica. Po imenu Račiću puniša, u narodnu skuštinu niša. Kao vuče među bijele ovce ili lopovka do tima nose. Pa na vjeri i na ladnoj krvi u Radića skreni tac prvi. Puče drugi, a puče i treći, poče krca na potoke teći. Al te skoči pokojni pavo, svoj bi život za Stjepana dao. Svoj bi život za njeg poklonio, samo kad bi vođu zaštitio. Skoči Pavle da zaštiti strica, ali pade od Račića ica. Pet metaka krvnik opalio, pet nevinih žrtava srušio.